Zna li Binance nešto što mi ne znamo? Što nas to čeka ove godine, možda iduće u ovom videu, dosta kratko, želim nešto podijeliti sa vama i zato ostanite do kraja. Vi ste na kanalu Kripto Teme, ako pratite kriptovalute i kripto teme na pravom ste mjestu i slobodno ako još niste, pretplatite se na ovaj kanal, puno mi znači vaša podrška. Možete podržati kanal tako da stisnete jedan like, a možete podržati kanal tako i da se učlanite u ovaj kanal dolje ispod simbolično i idemo zajedno na ovo putovanje. Ovo što je ispred mene nije cijena neke kriptovalute, ovo ispred mene je kretanje ukupnog market kapa od cijelog kripto svijeta. Znači, u ovom trenutku ovdje se nalazi preko 20 i nešto tisuća kripto projekata i ispred nas je ukupan market kap koji u ovom trenutku iznosi 848 milijardi dolara. E sada, što se to danas dogodilo da se želim baviti sa ovim ovdje Evo ja sam se ovdje precrtao čisto da imate, čisto da imate identičnu, identičnu sliku. I sada vam želim nešto pokazati. Mi danas pričamo o tome da se nalazimo ovdje. Osamsto i nešto milijardi dolara Market cap. I u ovom ovdje trenutku danas znači dođe cizi iz Binance, znači čovjek osoba broj jedan u mjenjašnici Binance i kaže da nisu spremni i nisu dobro organizirani za bull run koji će uskoro doći i da Binance zapošljava 2K oko 2000 još djelatnika jer nisu spremni za ono što dolazi. I to je jedna vijest od mnogih, Coinbase otpušta, ovaj otpušta, onaj otpušta, Crypto.com otpušta i tako dalje. Međutim, ja sam ovo sagledao na jedan drugačiji način i meni ovo je nevjerojatno. Pogledajte ovo. Ajmo se vratiti malo unatrag. Ajmo ovaj ovdje trenutak kad je market cap bio 2,9 trilijona dolara. Znači, 2,9 trilijona kad je bilo na vrhuncu. Ajmo se vratiti ovdje kad je market cap bio 2 trilijona i 500 milijardi dolara. Ajmo se vratiti ovaj ovdje trenutak kad je market cap bio 2,1 što, što nam želi reći ove ovdje brojke, pogotovo ova ovdje, na ovom ovdje vrhuncu, 2,9 trilijona dolara? Znate što? Pa u ovom ovdje trenutku, kad je Market Cap bio 2,9, najveći ikad, kad je bila najveća euforija u povijesti kripta, kad je bilo 2,9, kad je Bitcoin bio na 60 i nešto tisuća, kad je samo u kardanu bilo e, skoro 90 milijardi dolara, kad su cijene divljale, kad je bilo ono zlatno doba, Binance nije imao problema sa poslovanjem. Binance nije imao problema sa organizacijom. Binance nije imao apsolutno nikakvih problema. Strašne brojke su išle kroz Binance, strašni trejdovi, strašne kupovine. Mi pričamo o 2,9 trilijona. U međuvremenu do današnjeg dana Binance je već zapošljavao Binance je rastao, Binance je veći, Binance je organiziraniji nego što je bio ovdje. I spremniji i organiziraniji i ima veći broj ljudi i veće znanje i sve živo. I oni danas kažu nama treba još 2000 ljudi jer mi nismo spremni. Ja se pitam pa što onda Binance očekuje da će se dogoditi u sljedeći godinu i po dvije godine? Na što se oni to spremaju? ako su ovdje funkcionirali savršeno, bez svih ovih novih ljudi, bez svih novih zapošljavanja, a Cizi kaže mi nismo spremni, što onda dolazi ako Binance nije spreman? Gdje onda ovo ide? Kužite? I zato sam veliki, veliki optimist. Ako još niste, pretplatite se, dajte jedan like, pogledajte još videa ovdje na kanalu, uzmite 20 eura bonus, link vam je u opisu ovog videa i mi se vidimo uskoro već u idućem.